Dobar vam dan, ja sam Maida Spahić. Evo što između ostalog izdvajamo iz dnevnika. Akcija SIPE zbog pranja novca i zloupotrebe položaja, pretresi na 12 lokacija. Pretresaju se i prostorije općine Trnovo i apartmani na Bjelašnici. 80% žrtava u izraelskim napadima na škole u Gazi su djeca. Nasilni protesti ekstremnih desničara u Velikoj Britaniji zahvatili više regija zemlje. Ibro Berilo, načelnik općine Trnovo, je uhapšen. Pretresi su danas vršeni na 12 lokacija. Načelnik općine Trnovo Ibro Berilo, općinska službenica Nađa Milišić, Nermin Demirović, bivši direktor Sarajevo Šuma, Adis Mula Osmanović, vlasnik firme Lokpil DOO, i njegova sestra Edina Džigal se terete za udruživanje radi činjenja krivičnih dijela, i to zloupotreba položaja ili ovlaštenja i pranje novca. Ne baš sretno jutro osvanulo je za pojedince iz općine Trnovo. Pretrešena je zgrada opštine, ali i još 11 lokacija, među kojima i prostorije firme Lokpil Sarajevo. U akciji nazvanoj Incitat osumnjičeno više osoba, među kojima i načelnik Ibro Berilo. Prema navodima kantonalnog tužiteljstva, predmet je pokrenut zbog sumnji u sistemsku korupciju u sektoru gradnje i pranja novca, ali i zbog nezakonitog mijenjanja regulacionih planova. Navodna meta potencijalnih investitora su bile parcele koje su državna imovina. Nezvanično, načelnik Trnova Ibro Berilo se tereti da je na poklon dobio apartman u apart hotelu Aroma na Bjelašnici, jer je pogodovao vlasniku da na državnom zemljištu izgradi ovaj objekat. Istragom je nezvanično otkriveno da supruga Berila na svom računu ima više stotina hiljada maraka, a kako saznajemo i kod drugih osumnjičenih otkriveni su veliki iznosi novca. Inače, prema istraživanju Centra za istraživačko novinarstvo, opština Trnovo omogućila je bespravnu sječu šume na 3,5 hektara kako bi izgradila sportske terene, apartmane i hotel. Većinu je opština prodala i poklonila privatnim firmama, a za dio posjećenih stabala nije moguće utvrditi gdje je završio. Mi smo, dakle, otkrili da je gospodin Berilo bez potrebnih dozvola Ministarstva prostornog uređenja i Ministarstva privrede kupovao, dakle, prije toga kupovao u eksproprijaciji zemljište od Sarajevo Šuma, koje zapravo nisu ni ovlaštene da to zemljište prodaju, radi se o državnom zemljištu, na području urbanističkog projekta Poslovno-sportski centar Trnovo. To vam je ona parcela nova, velika, na samom ulazu u olimpijski centar s desne strane i s lijeve strane. Na tom području je već gotovo izgrađeno 14 apartmanskih zgrada, jedan apart hotel i u toku je izgradnja igrališta. Dakle, to je zemljište koje on u postupku eksproprijacije kupio većinom za veći dio za otprilike 185.000 konvertibilnih maraka, a zatim prodavao privatnicima po 50 puta većoj cijeni. Prema istraživanju CINA, načelnik Berilo je šumsko zemljište neovlašteno iskrčio uz pomoć privatnih kompanija. Većina drveta je nestala, a zemljište je pretvorio u građevinsko i izdavao dozvole, iako nije imao odobrenje koje podrazumijeva prethodne saglasnosti Ministarstva prostornog uređenja i Ministarstva privrede i kantona Sarajevo. Radi se o velikim količinama novca koje su dolazile u općinu Trnovo. Dakle, ono što je bilo predmet mog interesovanja je ta kupovina zemlje od Sarajeva Šuma za 2 marke, dakle 2 marke po kvadratnom metru. Onda se na javnim licitacijama ta zemlja koja je pretvorena u građevinsko prodavala po početnoj cijeni od 110 maraka. Ne znam da li je tužilaštvo obuhvatilo taj dio istrage, ali znam da je u procjenama zemljišta dolazilo do podcijenjivanja vrijednosti. Berilo je tokom svoje političke karijere mijenjao stranke. Bio je u stranci Demokratske akcije, potom bio član stranke za BiH i SDP-a, da bi se 2016. godine ponovo vratio u SDA. Važi za jednog od bogatijih političara u našoj zemlji. Preregistracija kompanija koje su pod sankcijama Sjedinjenih država neće spasiti sankcionisane. Zbog Dodika ugašeno su brojna radna mjesta, a ugovori sa državnim i entitetskim institucijama su zamrznuti. Priča Mateje Jerković. Predsjednik upravnog odbora sada već ugašene kompanije Infinity International Group te jedan od suvlasnika preregistrovane kompanije Invictus Technology Group Bojan Vujić ozvaničio je početak rada nove, stare kompanije. Infinity Group, u čijem sastavu su djelovao i Prointer, Kaudera, Infinity Media, K2 i Una, zbog povezanosti sa dinastijom Dodik i koruptivnim radnjama našlo se na američkoj crnoj listi. Sigurno, prema sadašnjim informacijama, 5 ili 6 ugovora biti raskinuto zato što ne možemo da obezbijedimo bankarske garancije kako bi oni bili realizovani. Vujić je naglasio da nijedan ugovor preregistrovana kompanija nije preuzela, no preregistracija neće pomoći sankcionisanim kompanijama. Bez obzira na preregistraciju imaće problema jer zna se porijeklo firmi. Ima u ekonomiji jedna kategorija, a to je ispitivanje boniteta poslovnog partnera i kod tog ispitivanja boniteta ide se kronološkim slijedom. Odakle ta firma, da li ima sankcija ili nema, kakav ima kreditni i drugi rejting. To je pokušaj bijega od istine, ali se istina sakriti ne može. Profesor objašnjava da ne mora značiti da ugovori ne vrijede, iako su kompanije ugašene. Očekuje mnogo sudskih sporova koje će međunarodni akteri budno pratiti. A brojne entitetske i državne institucije potpisivale su ugovore sa sankcionisanim kompanijama. Samo sa Prointerom zaključani su ugovori u iznosu većem od 280 miliona. Kompanija Elektroprenos Bosne i Hercegovine ima potpisane, ali i realizovane ugovore sa kompanijom Prointer. Gotovo svi zaključeni ugovori sa izvršiocem Prointera su realizovani. Imamo ugovor zaključen 16. aprila 2024. godine sa rokom trajanja 12 mjeseci. Ugovor je zaključen na iznos 249.600 maraka, bez PDV-a i veći dio je realizovan. Trenutno su sve aktivnosti na realizaciji ugovora zamrznute. A od svog postanka, prema podacima Transparencija, Prointer je najveći dio svojih prihoda, gotovo 90%, ostvarivao iz javnih nabavki. U analizi tih tenderskih dokumentacija u koje smo imali uvidi za neke milionske nabavke poput tendera za jedan softver koji je trebao da služi javnom preduzeću Šume Republike Srpske i za druge tendere koji su se sprovodili. Primijetili smo dakle da je isključivo dakle na takvim tenderima bila jedna ponuda, pogotovo na onim tenderima koji su bile veće vrijednosti. O kvaliteti usluga koje je pružao Prointer bilo je dosta polemike, a Republika Srpska je sada u velikom problemu ukoliko se prekinu važeći ugovori. Vidjet ćemo kakav će model naći da riješi to, ali ono što je ključno i na što smo mi ukazivali jeste da tolika koncentracija moći u jednoj kompaniji, dakle tolika koncentracija javnih tendera koji se daju samo jednoj kompaniji preko tendera svih gotovo nivoa vlasti gdje je ta vladajuća politička opcija upravljala, stvarala jednu ozbiljnu sumnju da se tu nešto dešava u pozadini i mislim da će sada svi u Republici Srpskoj, svi građani i cijela Republika Srpska imati jedan veliki problem kako izaći iz cijele ove situacije nakon ovog problema sa bankama. A iz ambasade Sjedinjenih država upozorili su da Dodik manipuliše državnim sredstvima te upitali ko će u Dodikovom krugu imati koristi od sumnjivog procesa kupovine novog sjedišta UIO BiH u Banjoj Luci, projekta za koji je 5 puta ranije raspisan tender. Oko 460.000 penzionera u Federaciji izaći će na proteste u septembru ukoliko se penzije ne povećaju. Podsjećamo, Skupština Saveza udruženja penzionera Federacije je još u maju donijela odluku o potpisivanju peticije za poboljšanje uvjeta penzionera. Penzioneri traže da im se poveća penzija za još 3,5%, isplati jednokratna pomoć i izmjeni zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju, tako da se penzije usklade prema prosječnom ličnom dohotku u Federaciji i potrošačkoj korpi. Penzioner sad je na gubitku svaki dan. 573 marke je najniža penzija. Najniža plata, odnosno minimalna plata 619 maraka. Znači razlika 40 maraka. Novi penzioner koji dođe, on je već u minusu u odnosu na sad minimalnu penziju u federaciji. A mi tražimo da bude negdje oko 1000 maraka je minimum gdje bi se trebalo obezbijediti da bi se, i to je malo, ali bi se na određen način moglo popeglati ovih svaki rast cijena i svega. Minimalna penzija bi trebala da bude 687 maraka, znači 50% od prosječne plate, kažu penzioneri. Sada su u minusu u odnosu na to 109 maraka. Iz Ekonomsko-socijalnog vijeća podržavaju peticiju i zahtjeve penzionera. Apsolutno je opravdan taj zahtjev. Činjenica jeste da je usklađivanje penzija se radi na način na koji zaista vrlo rijetko se u Evropi, osim na Balkanu, radi na takav način. Prema tome, znači, rast penzija mora zavisiti od rasta plata, prosječnih plata, iz prostog razloga što su naše penzije i određene na osnovu tih plata i mislim da je to sasvim realno. Penzioneri su dali rok. Ukoliko se do septembra vlada federacije ne oglasi, slijede masovni protesti penzionera u federaciji. Dogovoren je zajednički sastanak do polovine septembra svih članica Saveza, njih 61, gdje ćemo se dogovoriti ukoliko ovi naši rezultati ne budu urodili plodom, da ćemo donijeti odluku o organizovanju masovnih demokratskih protesta na nivou federacije, ispred vlade federacije i oba doma parlamenta. Edhem Biber smatra da u proces odlučivanja o penzijama moraju biti uključeni i radnici, odnosno sindikati. Nažalost, prošli zakon je donesen bez ikakve saglasnosti poslodavaca i sindikata, nego se direktno pregovaralo samo sa penzionerima, što je nonsens i što je apsurd u tim pregovorima. Mora se naći načina da se uključi oni koji izdvajaju sredstva, to je prije svega radnici, pogotovo sad kad se donesu ovi novi fiskalni zakoni, 100% izdvajanje, odnosno plaćanje ovih sredstava za doprinos će biti iz plata radnika. Admir Čavalić, zastupnik stranke za Bosnu i Hercegovinu, rekao je da je izostanak ekonomskog rasta uslovljava da nema značajnijeg rasta penzija. Koje je rješenje? Vjerovatno se ide u izmjenu zakona o PIO, da se vidi da se ubaci možda i neki drugi indikator koji ćemo pratiti, neki drugi faktori utjecaja, i s druge strane, dakle, da se reformiše PIO sistem u federaciji bi, ali ono što je najvažnije da se omogući da se ostvari značajnije stope ekonomskog rasta, kako je to moguće, prije svega kroz fiskalne reforme. Dakle, penzioneri traže da se po 100 maraka jednokratne pomoći isplati penzionerima koji imaju penziju veću od 1000 maraka, a po 200 maraka penzionerima sa penzijom do 1000 maraka. Članovi Saveza logoraša u Bosni i Hercegovini, Udruženja logoraša Sasanski most i Regionalni savez logoraša regije Banja Luka te Udruženja logoraša Kozarac i Prijedor 92 sa Udruženjem Sedra danas i sutra na lokacijama Jame i Hrastova Glavica obilježavaju 32. godišnjicu ubijanja 124 logoraša nad ovom prirodnom jamom te tortura provođenih u logoru smrti Omarska. Jama Hrastova Glavica se nalazi kod Sanskog mosta, selo Podvidača, i nad njom su streljanja 124 logoraša bošnjačke i hrvatske nacionalnosti, upravo iz logora Omarska i Keraterm. Hrvatska slavi Dan pobjede i domovinske zahvalnosti, Dan hrvatskih branitelja i 29. godišnjicu vojno-redarstvene operacije Oluja, kojom je u 3 dana oslobođeno 11.000 četvornih kilometara okupiranog područja u sjevernoj Dalmaciji, Lici, Banovini i Kordunu. Godišnjica Oluje svake se godine obilježava 5. augusta, na dan kada su hrvatski vojnici ušli u Knin, glavni grad samoproglašane paradržave Republike Srpske Krajine, koja je nakon ljeta 1995. godine svedena na područja u istočnoj Slavoniji uz granicu sa Srbijom, a koja su Hrvatskoj vraćena nakon mirne reintegracije Podunavlja 1998. godine. Vojna operacija, kojom je oslobođena 1/5 hrvatskog teritorija, nije prošla bez ljudskih gubitaka. U Oluji su poginula 174 vojnika i redarstvenika, a više od 14, odnosno 1400 je ranjeno. Centralna proslava Dana pobjede i domovinske zahvalnosti i Dana hrvatskih branitelja te 29. godišnjice vojno-redarstvene operacije Oluja održava se u Kninu nizom prigodnih događaja. Izraelske snage bombardirale su još 2 škole u gradu Gazi, ubivši najmanje 30 raseljenih Palestinaca. Bolničari su rekli da su 80% ubijenih i ranjenih u školama Hasan Salama i Nasr bili djeca. Izraelski borbeni avioni izveli su zračne napade na centralne dijelove Gaze, pogodivši izbjeglički kamp Nuseirat i područje u blizini tornjeva Al-Kastal u obližnjem gradu Deir el-Balahu. Sa libanonskog teritorija jutros je izveden napad projektilima i dronovima na sjever Izraela. Glasnogovornik izraelske vojske rekao je u izjavi da je napad projektilima i dronovima na sjever Izraela s teritorije Libanona izveden. Izraelski dužnosnik nije podijelio informacije o tome je li u napadu bilo ranjenih ili mrtvih. U saopćenju izraelske vojske navodi se da su se sirene oglasile na sjeveru zemlje. Američki predsjednik Joe Biden sazvaće sastanak tima za nacionalnu sigurnost kako bi se razgovaralo o dešavanjima na Bliskom istoku, saopćeno iz Bijele kuće. U saopćenju se navodi da će Biden također razgovarati sa jordanskim kraljem Abdullahom II. Istovremeno, američki državni tajnik Antony Blinken rekao je kolegama iz zemalja članica G7 kako Washington vjeruje da bi napad Irana na Izrael mogao početi u narednih 24 do 48 sati, a objavio je američki portal Axios, pozivajući se na dobro obavještene izvore. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski potvrdio je u nedjelju da je njegova zemlja primila prvu seriju borbenih aviona F-16 tokom ceremonije obilježavanja Dana ratnog zrakoplovstva na nepoznatoj lokaciji. Zelenski je rekao da je Ukrajina postigla značajan napredak u tranziciji svojih zračnih snaga na zapadni standard borbene avijacije. On je dodao da su s partnerima razgovarali o potrebi da se zatvori ukrajinsko nebo od ruskih projektila i aviona. U saopćenju nije precizirao koliko je F-16 komada isporučeno Ukrajini u prvoj seriji. Ukrajina već mjesecima poziva svoje međunarodne partnere da Kijevu što prije nabave borbene avione F-16 i sisteme protuvazdušne odbrane kako bi trupe te zemlje mogle poboljšati svoju sposobnost da odbiju ruske zračne napade. Više od 150 ljudi uhapšeno je u neredima u Velikoj Britaniji proteklog vikenda koji su počeli posle ubistva nožem 3 djevojčice. Demonstranti koji se protive imigraciji izazvani informacijama da je ubica 3 djevojčice, 17-godišnji Velšanin, čiji su roditelji porijeklom iz Afrike, bacali su razne predmete na policajce i prskali ih aparatima za gašenje požara, a izdvojena grupa razbila je prozore na hotelu Holiday Inn Express gdje su smješteni tražitelji azila. Premijerka Bangladeša Šejk Hasina napustila je zemlju dok su demonstranti koji su pozivali na njenu ostavku upali u službenu rezidenciju u glavnom gradu Daki. U toj južnoazijskoj zemlji obnovljeni su protesti pozivajući vladu da podnese ostavku. Studenti su odbacili svaku mogućnost vojnog preuzimanja vlasti. Najmanje 93 osobe su ubijene u novim protestima, a uveden je i policijski sat. U nastavku ćemo o kineskoj ekonomiji. Njihovi posljednji podaci veoma su optimistični. Pokrajinske vlasti širom Kine objavile su generalno optimističnu sliku ekonomskih podataka. Više od polovine od 31 regiona prijavilo je da njihov BDP raste brže od prosječnog na nacionalnom nivou. Suočena sa složenom i izazovnom situacijom u zemlji i inostranstvu, kineska ekonomija je izdržala pritisak i pokazala zamak stabilnog oporavka u periodu januar-jun ove godine, objavila je kineska globalna televizijska mreža. U prvoj polovini 2024. godine bruto domaći proizvod zemlje dostigao je 61,7 biliona juana, što je oko 8,5 biliona američkih dolara, sa godišnjom stopom rasta od 5%, potvrđujući njenu ulogu vitalnog pokretača rasta globalne ekonomije. Od januara do juna tri glavna kineska ekonomska pokretača, a to su oblast Peking-Tianjin-Hebei u severnoj Kini, oblast delte reke Yangtze u istočnoj i gradski klaster Guangdong-Hong Kong-Makao u oblasti Velikog zaliva u južnoj Kini, nastavile su da dominiraju, čineći preko 40% nacionalnog BDP-a. Slivovi reke Yangtze i žute reke također su pokazali prednosti zelenog, niskougljeničnog i visokokvalitetnog razvoja, čineći preko 60% nacionalne ekonomije. Gledali ste Dnevnik O kanal. Više informacija potražite na portalu oslobođenje.ba. Doviđenja.